Gostovanje Ane Čurčić i Aleks Nikolić u emisiji Zadruga Narod pita privuklo je ogromnu pažnju i izazvalo lavinu komentara i reakcija, a publika i dan danas komentariše određene scene. Naime, tokom sinoćne emisije u kojoj su gostovali Predrag Peca Lazić i Šarmen Soraja, uključila se gledateljka, koja je fan Anđele Đuričić, a koja posjeduje brojne informacije o Ani. Sve je javno iznela pa postavila pitanje na koja Čurčićeva i dalje nije dala odgovore, a tiču se njene kriminalne biografije. Dobro veče, javljam se sa područja Požarevca, ali ću ostati anonimna. Sve vas pozdravljam. Počele bih od Ane Čurčić i Aleks. Nijedna nije zaslužila ni prvo ni drugo mesto. Anđela je zaslužila da pobedi jer je bila najpovređenija. Od kada Ana ušla, ja mislim da 20% gledalaca prestalo da gleda. Započela je gledateljka. Kako je Ana smela da ostavi decu sa zvezdanom ako je bila zlostavljana? Prodali su stan zbog kocke. Radila je na rampi, a ne kaže i šta je nosila u tašnji kada ju je policija zaustavila. Niko to ne spominje. Ako je volela svoju decu, trebalo je stan da sačuva za njih, što nije čuvala Zvezdanovu majku. I ja sam imala težak život, pa nisam ušla u reality. Ana Čučić je pokvarila reality, govorila je gledateljka. Ta situacija se desila u reality i nije mogla da čeka da on izađe pa da reše. Mislim da nije trebalo sve stvari da iznosi i da se ne bi okrenulo protiv nje zato smo je najviše kritikovali, skočio je u odbranu peca.